22. rujna 1991. godine u gradu Varaždinu dogodila se jedna od najvažnijih pobjeda u Domovinskom ratu, koja je preokrenula njegov tijek i odredila daljnji smjer. Varaždinski su branitelji nakon 10-dnevnih vojnih akcija i pregovora razoružali 32. korpus JNA, prisilivši ih na predaju, te time ojačavši hrvatske vojne snage velikom količinom oružja i vojne opreme neophodne za daljnju obranu. Oslobođenjem Varaždina hrvatska vojska krenula je dalje u oslobađanje okupiranih područja diljem Lijepe naše. Uz oslobođenje grada Varaždina, taj se datum od 2015. godine obilježava i kao Dan branitelja Varaždinske županije, uspomena sve branitelje s područja županije koji su dali nemjerljiv doprinos u obrani Republike Hrvatske. Varaždinski dani rata bili su ključna točka ratnih zbivanja 1991. godine, donijeli su značajnu prevagu po hrvatsku stranu i zaslužuju ovoliku pažnju. Varaždin je imao moralnu podršku, ali i značaj za Domovinski rat. Zauzećem varaždinske vojarni i preuzimanjem oružja, ratne opreme, snaga hrvatske vojske uvećana je 7 puta. Naime, u varaždinskim danima rata, pametnom strategijom, ispravnom taktikom hrvatske su oružane snage ojačale oružjem, vojnom opremom i oruđem iz varaždinskog oklopnog vojnog korpusa. Ratne operacije u Varaždinu i okolici trajale su 7 dana, ali rat za slobodnu Hrvatsku i dalje je buktao. Varaždinski branitelji oslobodili su svoj grad, ali veliki doprinos i važnu ulogu dali su na ratištima diljem Hrvatske, od istoka do juga. Najvažniji i najpoznatiji u 2 grada simbola Domovinskog rata, Vukovaru, gdje su obilježili naši policajci, a Knin, naši vojnici 7. gardijska brigada Pume. 30 godina kasnije na središnjoj svečanosti na Kapucinskom trgu, varaždinski su se dana rata u svojim obraćanjima prisjetili i brojni okupljeni domaćini, ali i gosti uzvanici. Toga 22. rujna 1991. iskazali smo odlučnost i hrabrost, te se danas s ponosom prisjećamo trenutaka naše slavne, ne tako davne prošlosti u kojima su upravo oslobođenjem Varaždina stvoreni preduvjeti za samostalnu i slobodnu Hrvatsku. Mi Varaždinci i stanovnici Hrvatskog sjevera zahvalnost dugujemo upravo našim domaćim snagama, vojnim, policijskim, dobrovoljačkim postrojbama, Odjelu narodne zaštite te kriznom stožeru. Posebno poštovanje dugujemo najzaslužnijima za izborenu neovisnost Republike Hrvatske. U tom kontekstu moram spomenuti prvog hrvatskog predsjednika, doktora Franju Tuđmana, hrvatske branitelje, ali i sve Hrvatice i Hrvate. Posebno moje Varaždinke i Varaždince koji su pokazali junaštvo i požrtvovnost na ratištima diljem Hrvatske, na čemu smo im vječno zahvalni. Ono što je 95. godine predstavljala vojno-redarstvena operacija Oluja, to su 1991. godine bili Varaždinski dani rata. 95. godine cilj je bio da oslobodimo okupirana područja i završimo rat, dok je 91. cilj bio da se naoružamo i zaustavimo agresiju. A to se najprije dogodilo ovdje u Varaždinu. Prvo slobodno područje je bilo na području današnje Međimurske i potom Varaždinske županije. Tada je to bila najveća politička, vojna i moralna pobjeda koja je odaslala poruku da hrvatski narod ima snage stvoriti i to u ratnim uvjetima samostalnu i suverenu Republiku Hrvatsku. Danas sa sigurnošću možemo reći da nije bilo branitelja, ne bi bilo ni naše domovine Republike Hrvatske, te njenog članstva u Europskoj uniji i NATO savezu, integracijama koje čine najnaprednije države današnjice. Ne bi bilo ni svih onih sportskih radosti koje su nam podarili naši nogometaši, rukometaši, vaterpolisti, tenisači, skijaši, atletičari, veslači, boksači. Ne bi bilo tih predivnih crveno-bijelih kockica na sportskim terenima diljem svijeta. Oslobađanjem varaždinskih vojarni i zapljenom golemih količina naoružanja mogli smo napadnutoj Hrvatskoj osigurati dodatnu moć. U oružju smo pojačali Hrvatsku najmanje 7 puta, ali onu moć koju nikakvo oružje ne može zamijeniti bili ste vi, hrvatski branitelji, jedva naoružani, ali odlučni jednom za sva vremena ovaj dio domovine Hrvatske, još nikad pokoreni Varaždin, osloboditi od agresora.
i nema toga oružja i nema te sile koja se može suprotstaviti motiviranim domoljubima. Budimo ponosni na te dane u kojima smo stvarali povijest. Trebalo je napraviti prve odlučne korake, trebalo je krenuti uzeti oružje koje nam je pripadalo. S vremenskim odmakom od 30 godina od oslobođenja grada Varaždina, jasno vidimo veličinu te pobjede i zalog koji smo primili kao vječni dar. Pred nama su nove bitke i na nama je da izazove koji su ispred nas prihvatimo kao nove prilike u stvaranju države otvorene za sve dobronamjerne, radišne i poštene ljude. Hrvatska je u prethodnom razdoblju ostvarila sve vanjsko-političke ciljeve koje je pokrenuo prvi hrvatski predsjednik dr. Franjo Tuđman. U razdoblju pred nama posvećeni smo modernizaciji Hrvatske vojske i policije kroz nabavu novih borbenih aviona, čime ćemo ojačati obrambenu sposobnost Hrvatske i osigurati njenu trajnu sigurnost. Nakon povezivanja s krajnjim jugom putem Pelješkog mosta, pred nama su ciljevi ulaska u šengenski prostor 2022. godine te europodručje 2023. godine. Naši branitelji borili su se u Domovinskom ratu za samostalnu i slobodnu državu, a na nama je sad da se borimo za uspješnu državu Hrvatsku. Hrvatske brigade iz ovog kraja, Hrvatskog sjevera, dali su ogroman doprinos. Ogroman doprinos. I ovo ne govorim zato što sam danas u Varaždinu, nego zato kaj to je tako. Oslobođenju, a prije toga obrani Hrvatske. U mojoj neposrednoj blizini i osiguranju su neki ljudi čiji očevi se nikada nisu vratili iz Vukovara. Nestali su. Bili su hrvatski policajci u to vrijeme koji su otišli za zovom dužnosti u Vukovar. Hrvatski branitelji Juga, 7. brigada, 7. gardijska brigada Pume, koju je predvodio slavni ratni zapovjednik i ostaće slavni ratni zapovjednik, bez obzira kaj se događalo kasnije, Ivan Korade je imala kritičnu i ključnu ulogu u oslobađanju Hrvatske. Zajedno sa svojom dalmatinskom i hercegovačkom braćom, u tim mjesecima u kojima se razmišljalo, organiziralo, prikupljalo, išlo korak po korak, ali silno, silovito i odlučno, uloga Puma, uloga ljudi iz ovog sjevernog hrvatskog kraja, kao što su to neki do sada govorili, je bila nevjerojatno važna. I to svi oni koji su tamo bili i svi oni koji o tome pišu i govore, makar se u nekim stvarima ne slagali, slažu se u tome. Dakle, bez Varaždinaca, naravno i Dalmatinaca i Hercegovaca, stvari bi bile drukčije. Svečanim mimohodom ratnih postrojbi od Bakačeve ulice preko Gajeve, Trga kralja Tomislava i Gundulićeve ulice započela je svečanost obilježavanja 30 godina oslobođenja grada Varaždina i Dana branitelja Varaždinske županije, nakon čega je uslijedilo i polaganje vijenaca kod Križa zahvalnosti na Trgu slobode. Središnja svečanost na Kapucinskom trgu u Varaždinu bila je prilika i za postrojavanje okupljenih postrojbi te izložbu opreme i naoružanja Hrvatske vojske, policije i vatrogastva.